Pozdrav, danas ću vam objasniti američki naučno-fantastični psihološki thriller film iz 2004. pod nazivom The Forgotten. Bacite subscribe za još ovakvog sadržaja, uključite notifikacije i udarite like da pomognete kanalu. Lijep pozdrav i hvala na gledanju. U prvoj sceni vidimo Telly kako sjedi na ljuljašci na dječjem igralištu. Nazad u njenoj kući ona sjedi i gleda fotografije svog sina Sema i gleda njegov video. Također gleda i novinske isječke o avionskoj nesreći u kojoj je izgubila sina. Malo kasnije spremala se da napusti kuću kada je zazvonio telefon. To je bio njen muž Jim, koji je poziva na večeru, ali ona odbija. Umjesto toga, rekla je da će ona spremiti večeru. Dok su razgovarali, ona je gledala u fotografiju na kojoj su ona, Jim i Sam zajedno. Vani popričala je sa svojom prijateljicom Elliot, a njeno auto nije na mjestu gdje je mislila da je parkirala. Odlazi da vidi doktora po imenu Jack Mans. Posegnula je za kafom, ali ona nije tu. Jack joj govori da ona danas nije htjela kafu, ali ona mu govori da osjeća ukus kafe u svojim ustima. On govori da mora da je osjetila miris njegove kafe i da zbog toga osjeća njen ukus. Ona ima problema da se pomiri sa nekim stvarima. U nevjerici je što joj doktor traži da zaboravi uspomene na svog sina. Te večeri, Jim joj čestita zbog povratka na posao narednog dana. Ona odlazi da uzme čaše za vino i primjećuje da se na onoj fotografiji više ne nalazi Sam. Suočila se sa Jimom i pita ga zašto je promijenio fotografiju. Bacila je fotografiju na pod, a staklo se razbilo. Ljuta napustila je kuću i opet otišla na igralište za djecu. Tamo na ljuljašci bio je čovjek po imenu Ash, koji je također u avionskoj nesreći izgubio kćerku Lauren. Pozvao je kod njega kući, ali je ona odbila. On je otišao, a ona je ostala da sjedi na ljuljašci. Dok se Telly vratila kući, John je već bio u krevetu. Ona ga moli da je ne prisiljava da zaboravi Sema. Sljedećeg dana dok je radila, gledala je fotografije iz fotokabine na kojima su ona i Sam. Ponovo se vratila u sobu da pregleda još fotografija, ali otkriva da su sve fotografije nestale. Pozvala je Jima i ostavila mu poruku u kojoj ga pita zašto je to uradio. Ponovo je pustila kasetu, ali ona je bila prazna, potpuno se slomila. Kada se Jim vratio kući, Telly mu govori da izađe. On je ubjeđivao da su kasete oduvijek bile prazne. Nakon toga stiže i doktor Mans. Ona ga pita da li misli da je Jim psihotičan. Mans joj tada govori da ona nikada nije imala sina. Izgubila je bebu i vjerovatno je na tome zasnivala činjenicu da njen sin postoji. Nakon toga ona je poludjela, a doktor Mans smatra da bi joj trebala hospitalizacija. Otišla je da im pokaže slike iz fotokabine, ali i one su također izmijenjene. Istrčala je iz kuće, sjela u auto i odvezla se do biblioteke. Tražila je da vidi neke novine iz arhive, ali ni novine više nisu iste. Vozila se po kiši i odlazi da vidi Elliot. Govorio je da se muči sa Jimom zbog Sema, a Elliot joj govori da ne zna ko je Sam o kojem priča. Telly postaje agresivna prema njoj. Kada je ugledala Jima, ponovo je pobjegla. Odlazi da vidi Asha, koji je nekada bio profesionalni hokejaš. Pita ga da li se sjeća da je ona sa svojim sinom nekada dolazila na igralište i želi da razgovara o njegovoj kćerki Lauren. On joj govori da on nema kćerku. Telly mu pokušava objasniti, a on misli da ga je pomiješala sa nekim drugim. On je pijan i odlazi da spava, a Telly je počela razgledati. U sobi gdje su bile hokejaške slike skinula je tapete, a ispod njih na zidu su bili dječji crteži. Sljedećeg jutra Telly je spremala doručak za Asha. Ona mu govori da pogleda sobu, jer je to nekada bila soba njegove kćerke. On tvrdi da su ti crteži od prethodnog vlasnika. Sada je smatra ludom i govori joj da ode. Ona mu govori da naglas izgovori ime njegove kćerke kako bi se mogao sjetiti. Nakratko je izašao i pozvao policiju. Sažalio se nad njom i govorio je da mora potražiti pomoć. Policija je stigla i odveli su Telly. Vani, Agencija za nacionalnu bezbjednost odvodi Telly. Kada je ponovo ušao u sobu, Ash se počinje prisjećati Lauren i žuri da vidi Telly. Pitao je policajca za nju i ugledao je u kolima NSA-a kada joj je rekao da se sada sjeća. Dok su ga agenti pokušavali obuzdati, Telly je izašla iz auta i pobjegla. Jedan čovjek ju je držao na oku dok je agent Dayton trčao za njom, ali na kraju mu je pobjegla. Telly je pogledala u nebo i primijetila neki čudan oblik u oblacima. U policijskoj stanici Jima su ispitivali o njegovoj ženi. Detektivka Pope mu govori da su primili poziv zbog Telly koja je uništavala Ashov stan. Pitala ga je zašto je NSA zainteresovana za Telly. U međuvremenu, Telly je sama šetala na mostu. Ugledala je dječje igralište i prisjetila se zadnjeg puta kada je vidjela Sema. Kasnije te noći ponovo se našla sa Ashom na ljuljaškama. Ashu nije jasno kako je mogao zaboraviti svoju kćerku. Krenuli su u šetnju, a Telly mu govori kako je moguće da su im isprali mozak. Pitala ga je da li vjeruje u vanzemaljske otmice koje mogu izbrisati njihovu djecu. Dok su se vozili da pronađu neki hotel, automobil je udario u njih. Pokušali su pobjeći dok su NSA agenti trčali za njima, no uspjeli su im pobjeći. Prijavili su se u motel, a Telly je odlučila da pozove doktora Mansa. Ispričala mu je za Asha. Pita je da mu kaže gdje se nalazi, a ona mu govori da samo želi da joj vjeruje. Malo kasnije Ash se vratio sa grickalicama, ali i sa alkoholom. Telly se spremila za krevet, a on je pita kako se ona uspjela sjetiti, a on nije. Djeca su mrtva i zašto bi iko tražio od njih da izabrije
zaborave. Sljedećeg jutra Telly je ležala i razmišljala o Samu. Probudila je Asha i govori mu da je možda u pravu. Također misli da su i djeca živa. Planirali su da odu do džima, ali kada su ušli u auto, policajac im je pokušao prići. Brzo su odjurili, ali onaj čovjek što je pratio Telly našao im se na putu. Ash mu govori da se skloni, ali udario je u njega kako bi mogli pobjeći. Iznenada Telly je dobila poziv. Ash joj govori da se ne javlja, ali ona se ipak javila. To je bila detektivka Pope. Prije nego je spustila slušalicu, Telly je pita kako je moguće da se dvoje različitih ljudi sjeća dvoje različite djece ako ona nikada nisu postojala. Telly je otišla da vidi Jima, ali on joj govori da je ne poznaje. Ona mu govori da poznaje njegovu ženu, ali on govori da nije oženjen. Ponovo se našla sa Ashom kada su ih NSA agenti opet jurili. Onaj čovjek ih opet prati. Detektivka Pope sada istražuje nesreću. Primijetila je da nema tragova krvi na mjestu događaja. Tada joj je prišao agent Dayton i zahtjeva da mu preda sve buduće informacije. Pitala ga je da li njihovo prisustvo ima ikakve veze sa djecom nastradalom u avionskoj nesreći, a on joj je odgovorio da ne postoje nikakva djeca niti avionska nesreća. Te noći dr. Mans odlazi kod detektivke Pope. On joj govori da je nekada mislio da Telly umišlja stvari, ali sada i nije tako siguran. Savjetuje joj da i on treba biti prisutan kada je pronađu, jer će ona možda doživjeti nervni slom. Bila je pod njegovim nadzorom i još uvijek mu vjeruje. Zato ga je i nazvala, a on misli da će ga pozvati opet. A kada to uradi, i policija će znati. Dok je spavao, Asha je probudio čudan zvuk. Ustao je da vidi o čemu je riječ i ugledao agenta NSA koji se zove Petalis. Ash ga je uhvatio i svezao. Agent mu govori da ne postoje nikakva djeca. Ash mu je tada zaprijetio da će ga povrijediti. Petalis mu tada govori da nisu oni krivi. Oni sarađuju sa drugima kako bi osigurali opstanak. Telly i Ash zahtijevali su istinu kako da pronađu i vrate svoju djecu. On to ne zna, ali obzirom da su bili podvrgnuti eksperimentu, ne bi trebalo da imaju ikakva sjećanja. Telly ga preklinje da im kaže kako da vrate djecu, ali Petalis joj govori da ih oni slušaju. Iznenada, cijela kuća je uništena i Petalis je nestao. A Telly i Ash se pitaju zašto i njih nisu odveli. U sljedećoj sceni, Pope i Mans istražuju kuću. Na prozoru su pronašli Tellinu poruku za Pope u kojoj stoji da su njihova djeca oteta. Pronašli su Petalisovu značku, a od svjedoka su čuli da su Telly i Ash nakon eksplozije pobjegli. Telly se sjetila da je avion bio od Quest Air kompanije i zato odlazi kod njihovih nadležnih da to ispitaju. Iznenađeni, tamo su zatekli računovođu koju je imenovao sud zbog bankrota. Prevarili su je da im da direktorovu adresu i odlaze kod njega. Na adresi su našli kuću u kojoj nije bilo nikoga. Odlučili su da tu provedu noć. Sljedećeg dana Pope i Mans krenuli su do kuće. Telly se sjetila da je onog čovjeka koji ih je pratio vidjela onog dana sa Samom ispred aviona i Ash je pronašao njegovu sliku u kući. Telly želi da ide na aerodrom, ali iznenada je osjetila neko prisustvo. Govori kako su i oni sada u kući, nakon čega su razbili staklo i pobjegli. Upravo tada stigla je i Pope, a njih dvoje su se razdvojili i dogovorili da se kasnije nađu u njegovom stanu. Pope se suočila sa onim čovjekom i naredila mu da se zaustavi. Kada to nije uradio, ona ga je upucala u nogu, a rane od metka su odmah zarasle. Ash je otrčao do Mansa i ubjeđuje ga da krene sa njim. Telly se mučila sa autom koji je zapeo u blatu. Pope joj prilazi i govori da joj vjeruje. Nakon što je obećala da će joj pomoći, Pope je odvučena u nebo od strane nevidljive sile. Telly i Ash su se ponovo sreli u njegovom stanu. Onaj čovjek se pojavio i Ash se borio sa njim. Obojica su proletjeli kroz prozor. Onaj čovjek je pao na zemlju, a Ash je odvučen u nebo na isti način kao i Pope. Telly je odjurila na ulicu, ali tijelo muškarca nije tu. Mans ju je sreo i govorio da treba ići u policiju, ali ona želi ići na aerodrom. Kada su stigli tamo, onaj čovjek ih je čekao. Telly se suočila sa njim, a Mans mu govori da su pretjerali i da sada trebaju ispraviti stvari. Čovjek mu govori da još nije gotovo, a Mans govori Telly da je on jedan od rijetkih koji je sve znao. Optužila ga je da je dopustio da im rade šta god požele. Mans joj govori da tu izbor ne postoji i da samo pokušavaju smanjiti štetu. Ona želi svog sina nazad, a on insistira da Sam ne postoji. Njoj su ostala samo usađena sjećanja, a njima nije jasno kako je to moguće. Ona odlazi do onog čovjeka i on joj govori da Sam nije samo sjećanje. Rekao joj je da se pokuša sjetiti Sama sada i ovdje. Ugledala ga je u daljini i potrčala za njim dozivajući njegovo ime. Čovjek joj govori da je to samo eksperiment. Nikada nije bila riječ o djeci, već o majčinoj vezi sa djetetom. Naređuje je da zaboravi Sama, inače eksperiment neće uspjeti, a on to ne smije dozvoliti. Ona to odbija, nakon čega je on vrisnuo i govori joj da mora. Od jačine vriska stakla su se rasula, a ona je pobjegla. Čovjek ju je uhvatio za vrat i govori joj da je ona drugačija od ostalih. Naređuje joj da se sjeti prvog puta kada je ugledala Sama. Treba mu to prvo sjećanje. Ona se sjetila, a čovjek ju je pustio. Pita je kako se zvao dječak, a ona odgovara: koji dječak? Dok je čovjek odlazio, ona se sjetila da je bila trudna. Glasno je viknula da ona ima sina i da je njegovo ime Sam. Odjednom su se čuli tihi glasovi, a prije nego je čovjek odvučen, rekao je da mu treba još malo vremena. Telly se vratila kući i počinje tražiti Sama, ali on nije tu.
otišla je do igrališta da ga potraži. Na kraju, Sam se pojavio i prišao svojoj majci. Zagrlili su se, a ona ga ljubi. Nastavio je da se igra, a Telly je ugledala Lauren. Ash je sjedio na ljuljaški. Kada mu je prišla, rekao joj je zdravo, ali čini se da se on ne sjeća ničega.